Evo, jučer i danas niste uspjeli održati saborske odbore. Sad pripadate poziciji. Kako je moguće da pozicija nije mogla osigurati dovoljan broj zastupnika, odnosno članova odbora, da se stvori kvorum i da se ti odbori mogu održati? Ja mislim da se takve stvari, ovo su tek počeci, ali takve stvari će se morati malo bolje pripremati. Jer evo, ja znam po pitanju naših kolega iz Mosta koji nisu mogli doći, bili su zaista službeno spriječeni. Posebno za današnji odbor ne znam, nemam informaciju, ali za jučerašnji odbor za obrazovanje naš kolega je bio spriječen službeno, dakle imao je gradsko vijeće u gradu Metkoviću i nije mogao prisustvovati na obje sjednice u isto vrijeme. Znači, vrlo je bitna ta koordinacija. Što se danas dogodilo, to još ne znam, to ćemo tek saznati. Ima netko s nama tko zna, a zna Nansi Tireli, inače predsjednica Hrvatskih laburista, Stranke rada i saborska zastupnica i članica Odbora za rad, mirovinski sustav i socijalno partnerstvo. Dobar dan. Dan. Čujemo se, malo mi je tiše na zvučniku, ali dobro. Pa evo, potpredsjednik odbora Milivoj Špika iz Buza, koji je sjednicu sazvao i okupio njih šest i jednu ministricu, rekao je da se osjeća namagarčeno što su uzalu dolazili, a odbor nije uspio skupiti kvorum, ili da budem precizniji, okupljen je kvorum na početku, ali ste vi izišli sa sjednice i srušili kvorum. Zašto? Da, točno. Dakle, ja čim sam došla, odmah sam rekla predsjedavajućem, kolegi Špiki, potpredsjedniku odbora, da ukoliko kvorum bude ovisio o meni, da ću rušiti kvorum i da ću izaći. I to se na kraju i dogodilo. Znači, vladajući, odnosno pozicija, nije mogla osigurati taj kvorum, što je vrlo žalosno, i evo, mislim da je to bio jedini način da se da do znanja da ovaj prijedlog zakona koji bi trebao doći u saborsku proceduru nije donesen na dobar način, da je donesen brzopleto, da je donesen bez koordinacije i rasprave i dogovora sa socijalnim partnerima, i da to kolektivno pregovaranje je opet nešto što je i ova vlada očito zaboravila. Radi se o zakonu o uskrati isplate uvećanja plaća državnim i javnim službenicima, i to po osnovi ostvarenih godina radnog staža. Dakle, za onih 4, 8 ili 10%, zavisno od toga koliko radi, to im je ukinuto i ovim i trebalo im je to biti vraćeno. Međutim, ovim prijedlogom zakona bi se ta uskrata isplate tih dodataka na plaću produžila. Vi smatrate da oni imaju pravo na to i da je ovo udar na radništvo ili... Ba, s obzirom da je ta uskrata bila na snazi do 31.12.2015. godine, u svakom slučaju ti zaposlenici imaju pravo na naknadu za mjesec siječanj. Pitanje je kad će zakon biti donesen, ali mislim da je to sad manji problem. Problem koji se javio u ovom trenutku jeste taj što se ne poštuje odluka Ustavnog suda. To je prvo, i postavljamo pitanje kako ministri, odnosno vlada koja je dala prisegu da će poštivati Ustav Republike Hrvatske, to isto ne radi. Drugi veliki problem koji ja vidim jeste problem na koji sam ukazala prilikom izglasavanja povjerenja vladi, a to je da ta naša nova vlada nema ni jedno slovo u svom programu vezano za zaštitu radnika. I to sad pokazuju. Ovo je jedno korporativno upravljanje državom po meni, gdje se u svakom slučaju rashodi smanjuju na preko leđa ili na teret radnika, odnosno u ovom trenutku smanjujemo, dakle, rashodovnu stranu zato što ne želimo isplatiti ove, dakle, prava koja zaposlenici imaju. Treća stvar koja je po meni vrlo simptomatična jeste ta, ukoliko vlada ne poštuje odluke Ustavnog suda, ukoliko vlada ne poštuje zakone, ne poštuje kolektivne ugovore, ne poštuje zakon o radu, zašto onda paralelno s time poslodavca koji isto to ne poštuje teretimo, kazneno ganjamo i otvaramo protiv njega nekakve procese? Dakle, to je jedna praksa koja u stvari ne vodi u dobro, nego vodi u loše. A onaj ko bi trebao biti primjer kako poštivati zakone, odluke Ustavnog suda i poštovati kolektivne ugovore, u ovom slučaju vlada, svim poslodavcima u Republici Hrvatskoj daje jasnu poruku: ne trebate poštivati radnička prava, radite kako vam je volja, kako vas je volja, i da biste imali dobre poslovne rezultate, najbolje vam je, a ovo vam je praksa, najbolje vam je uskratiti radniku njegova prava, smanjiti njegove dohotke, smanjiti njegove naknade, i tako ćete ostvariti veću dobit. Dakle, to je nešto što po meni
ima dugoročno jako, jako velike posljedice, jer je poruka koju vlada u ovom trenutku daje izuzetno loša. Gospođo Tireli, kako komentirate, evo, još jedan primjer ušteda. Ne bismo rekli da su to uštede koje će spasiti državni proračun, ali radi se o uštedama na ručcima i večerama volontera u prijemnom centru za izbjeglice u Slavonskom Brodu. Naime, vlada je odlučila uskratiti im u buduće sredstva za ručak i večeru. Ljudi dolaze tamo raditi besplatno, imaju savjest, žele pomoći izbjeglicama, više neće imati pravo na ručak i večeru kao što su imali do sad. Da, dakle, postavlja se vrlo jednostavno pitanje. Da li bimo vi, ja, koliko god bili dobri volonteri i željni pomoći tim izbjeglicama, u biti dolazili negdje cijeli dan, bili gladni ili još dodatno trošili nekakva svoja i onako skromna primanja, jer veliki broj tih volontera uistinu ima skromna primanja ili gotovo nikakva, ali evo, srce daje za te izbjeglice i da nešto pomaže, i onda moramo to raditi cijeli dan zato što vlada ne da da pojedemo nešto za ručak ili za večeru. Postavlja se pitanje koliko je u stvari taj iznos, koliko ti volonteri pojedu, koliko košta taj ručak, koliko košta ta večera. I to je jedna poruka ove vlade da je socijalno neosjetljiva, da je izbjeglice, migranti, volonteri, udruge, članovi koje, to smo imali slučaj prošli tjedan u Saboru vezano za izvješće i vezano za rad udruga gdje traže da im se ukinu određena prava. Dakle, postavlja se pitanje tko će u ovoj državi nešto napraviti i da li u istinu sve ima svoju cijenu. Nešto je jednostavno neprocjenjivo. Ja osobno smatram da su volonteri, da su ljudi koji rade sa srcem za dobrobit zajednice, za dobrobit društva, nešto što ne možemo kupiti novcem, ali što itekako moramo čuvati i što moramo njegovati da bi tih ljudi bilo čim više i da bismo onda mogli reći da smo nešto i odradili. Ako čekamo vladu da odradi ova socijalna pitanja, mislim da ne da nećemo dočekati, nego ćemo i ona socijalna prava koja smo do sad imali, koje još uvijek možda u ovom trenutku imamo, vrlo, vrlo brzo izgubiti upravo na uštedi preko proračuna. I opet ponavljam, to je čisto korporativno upravljanje, menadžerski pristup proračunu Republike Hrvatske, prihodi, rashodi, gdje režemo sve što možemo rezati da bismo rekli da smo bili uspješna vlada i da smo smanjili deficit državnog proračuna. Međutim, postavlja se pitanje koliko smo štete napravili i koliko smo, zbog toga što smo u proračunu nešto zaštedjeli, napravili građanima dodatne troškove, odnosno u uskrati, evo vidimo sad kroz ova dva slučaja i volontera i državnih službenika i namještenika, uskratili njihova prava, ne poštivajući zakone, ne poštivajući odluke Ustavnog suda, i pitanje je što još slijedi nakon svega. Vidjet ćemo, nećemo dugo čekati, događaji se odvijaju brzinom svjetlosti. Hvala vam lijepa na razgovoru. Hvala vama na pozivu.